Slavimo nedjelju muke Gospodnje, nedjelju palmi ili cvjetnicu. U ophodnome čitanju Isus je predstavljen kao kralj. Isus je doista pravi kralj, ali Isus nije David. Isus je Davidov potomak. Zbog toga pri ulasku u Jeruzalem ne oponaša Davida, nego oponaša njegova sina Salomona, odnosno prvog nasljednika Davidova. Dok je David ležao na samrtnoj postelji, njegov stari sin Adonija svojevoljno se okrunio za kralja. Kako bi pokazao da je krunidba nevaljana, bolesni David imenovao je svojega drugog sina Salomona za pravoga kralja. Zato Isus i oponaša Salomona, jer svi koji su u Jeruzalemu, bilo da drže duhovnu, bilo da drže svjetovnu vlast, lažni su gospodari naroda, želi poručiti Isus. Pravi kralj i pravi gospodar upravo je onaj koji ulazi u Jeruzalem. David je zapovjedio da Salomona okrune na Kedronu, na Maslinskoj gori, te da ga posade na mlado magare i uvedu u Jeruzalem kao legalna i kao pravoga izraelskoga kralja. Mlado magare simbolizira novo vrijeme, a magare općenito kao simbol kraljevstvo koje ne počiva na obilju i razmetanju kao Egipat ili Babilon što su bili, nego na skromnoj abrahamskoj i davidovskoj tradiciji. Zato Isus s Maslinske gore i Kedronske doline ulazi u Jeruzalem kao novi kralj koji donosi novi hram i novo bogoslužje, novo vodstvo, novu mudrost i novo vrijeme, baš kao i Salomon, ali opet ne rasipno i razuzdano, nego skromno i pristojno. Da Isus nije obični kralj, to potvrđuje i prvo čitanje iz knjige proroka Izaije 50. glava. Isus je krotak kralj koji ne zapovijeda, nego koji služi, koji ne kažnjava, nego koji oprašta. Što više sam se predaje u zločinačke ruke i tako pokazuje kako se zapravo pobjeđuje zlo. I Psalam 22. ne samo da je na istoj toj liniji prvoga čitanja, nego ide još i dalje. Pravedni kralj unio je podjelu, jer među pravednicima slovi kao razbojnik, a među razbojnicima slovi kao pravednik. Pravednici ga zato kušaju riječima i porugama, a razbojnici zlostavljanjem i mučilima. Zbog toga se Pavao u poslanici Filipljanima obraća i govori onaj famozni hvalospjev: Isus Krist, vidljivi Bog, nije se kao osvetnik držao svoje jednakosti i autoriteta očeva, nego ga se doslovce odrekao. Ali nedoraslo i prosječno čovječanstvo to božansko djelo jednostavno nije cijenilo, nego ga je podcijenilo. A kroz što je prošao Božji pačenik ove godine, navješta nam muka po muki, koja prati onu salamonsku matricu iz ophoda cvjetnice. Isus je novi hram u kojem se uspostavlja novo bogoslužje ili Euharistija. Isus je novi kralj, ali ne koji vlada, nego koji služi i život svoj polaže za čovječanstvo. Isus je doista ušao u Jeruzalem kao kralj. I tako ga je narod i pozdravio. Ali ga je uskoro i proglasio razbojnikom. Ali ne samo njega, nego njegove učenike. Jer dok ih je svijet prihvaćao kao iscijelitelje, ništa im nije nedostajalo, ništa im nije falilo. Ali kada ih je proglasio neprijateljima, tada ih Isus upozorava da sebi pribave mač.
Kada je riječ o maču, Isus se ne obraća samo apostolima, nego i svoj crkvi, koju će svijet redovito i tretirati kao protivnicu, kao neprijateljicu, kao kakvu zavodnicu. Mač koji će si pribaviti znači da se crkva ima čime braniti, ali da ne želi, da neće. Isus traži da učenici pokažu oružje, ali i da demonstriraju svijetu što učiniti s njim. Oružje treba odložiti, oružje se treba odreći, poučava nas Isus. Njegovi pravi učenici i jesu oni koji mačere prekivaju u plugove, u oruđe, koji izgrađuju ovaj svijet, a ne koji ga urušava. Međutim, ako kojim slučajem crkva svojim mačem nekoga i ozlijedi, Isus je svjedok, on će osobno tu ranu zacijeliti. U Getsemaniju Isus očituje i moć zajedničke molitve. Poziva apostole da mole s njime na njegovu nakanu, ali apostoli odustaju. Moć zajedničke zaufane molitve može promijeniti najteži ljudski usud, poručuje nam Isus iz Getsemanija. Ali ako se i upane u stanje angustias mortis ili stanje smrtne tjeskobe, Isus nam pokazuje izlaz. Jedini izlaz je u oslanjanju na Boga i na Božju volju koja svemu, pa i najvećoj ljudskoj nevolji, daje pravi smisao. Isus se u Getsemaniju ne znoji kao Bog, nego kao pravi čovjek i pokazuje svima i svim naraštajima i budućim i prezentnim kako nadvladati ljudski strah, kako nadvladati ljudsku patnju, kako nadvladati smrtni nemir. Vjerovati u volju Božju koja nema samo svoju peripetiju, nego i svoj rasplet, svoj završni čin. Poljupce su izmjenjivali ljudi koji su međusobno bili vrlo bliski. Učenik nikad ne ljubi svojega učitelja. Juda naziva Isusa učitelju, a onda umjesto poštovanja prilazi mu kao netko jednak njemu i ljubi ga kao brat brata. Ali tim činom Juda javno podcjenjuje Isusa. Juda ne smatra Isusa učiteljem. Juda ne ljubi Isusa kao brata. Jer da ga drži učiteljem, nikada ga ne bi poljubio. I da ga drži bratom, nikada ga ne bi izdao. U Kajfinu dvoru Isusa su okružili lažni svjedoci. Njegovi pravi svjedoci koji su sve čuli, koji su sve vidjeli, koji mogu sve svjedočiti su apostoli, ali oni su se razbježali, njih nema. Ostao je jedino Petar, ali Petar umjesto da je uz Isusa u sudnici kao svjedok, kao prvi svjedok, on je sa stražarima i sluškinjama. Stražare se i sluge ništa nije pitalo, pa se sada i Petar upravo ponaša kao stražari i kao sluge, koje se ništa ne pita, a prozvan je najveći od apostola. Petar je stao na stranu stražara i slugu izvan sudišta, a znao je da je njegovo mjesto uz Isusa i u sudnici. Tako se Petar udaljio, dobrano se udaljio od Isusa, ali opet ne tako daleko da mu se kao Juda nije mogao približiti.
Evanđelist Luka u svojem opisu muke dosta mjesta pridaje Pilatu. Luka zapravo hotimično hoće izuzeti stranca Pilata iz cijeloga procesa i reći Isusa nisu razapeli stranci, nego njegova braća, njegova rodbina, njegovi sugrađani, njegov narod. I to je točno. Pred Pilatom Isusa ne optužuju zato što je govorio da je Bog, nego zato što se predstavljao kraljem. Znači, jedna je optužnica bila izrečena pred Kajfom, a druga se optužnica sad izgovara pred Pilatom. Pilatu pritom odmah na pamet pada Herod, jer se i Herod držao židovskim kraljem, pa ga šalje k njemu. Međutim, Herod nije imao nikakve ovlasti, nikakve ingerencije nad Isusom i nad ljudima koji su u Jeruzalemu, pa poslije propalog teatra kojega je očekivao, šalje ponovno Isusa Pilatu. Pilat u Isusu vidi cirkusanta. I interesantno je to da Bog kršćana dopušta ljudima cirkusiti s njim. U drugih religija to nije slučaj. Pilat nije oduševljen Isusom. Od njega kao da je očekivao nešto više. U njemu ne vidi razbojnika, osobno misli da nije zločinac, ali ni najmanje mu nije stalo do njega. Tu i leži tragedija čovječanstva, što mu uopće nije stalo do svojega Boga. Ali lideri ovoga svijeta su lukaviji, kako kaže Isus, pa Pilat u proces koji u pravilu on rješava uključuje cijel narod. Sada svi imaju pravo povikati palice verso ili palice adverso. Drugim riječima, zaslužuje živjeti ili razapnimo ga na smrt. I narod je odlučio, kaže Pilat, on pere ruke, uzima mito i napušta stratište. Križ je staro asirsko mučilo i smišljen je tako da zločinci na njemu odmah ne umiru, nego da se na njemu muče. U povijesnim dokumentima zabilježeno je da su osuđenici znali živjeti i izdisati na križu i do 9 dana. Isus je svjestan te agonije, jakih bolova, kratkog daha, sukrvice, znoja, pa se izravno obraća ocu Eli, Eli, lama sabahtani, što je citat iz Staroga Zavjeta, da se ispune pisma, ali Isus ga ovdje ne koristi kako bi iskazao svoju sumnju prema ocu, nego kako bi jednostavno ga zamolio da mu skrati ljudske muke. Vojnici su uz križeve imali posudu s octom i životinjskom žuči. To je bio njihov vojni izum, jer ocat i žuč daju takvu kemijsku supstancu da kada se ucijede u suha usta, pljuvačne žlijezde povuku i onu posljednje zalihe vode iz želuca, da se raspetome na kratko vrati svijest i pribranost. To su obično cijedili razbojnicima i osuđenicima pri samome kraju, jer su željeli čuti njihove posljednje riječi, njihove posljednje želje. To nije interesiralo samo njihovu rodbinu, nego i vojnike i sve one koji su stajali oko križa. Isus je prije smrti glasno kriknuo. U to vrijeme upravo se podmazivao veliki rog na hramu zvani šofar, koji je trebao zatrubiti kako bi najavio početak velikoga slavlja.
Umjesto blagdanskog roga čuo se Isusov krik. A zavjesa koja je zastirala svetinju nad svetinjama toga časa se raskinula odozgor nadolje. S razderanom zavjesom prestaje vrijeme skrivenog Boga iza paravana i započinje vrijeme gledanja Boga u Euharistiji. Isus je izdan u četvrtak prije podne, u četvrtak navečer, poslije pashalne večere, uhićen je i priveden u kuću velikoga svećenika, a ne. Tu ga se cijelu noć ispitivalo, zatim ranom zorom, još za mraka, odveden je velikome svećeniku Kajfi, gdje mu se i presudilo. Ana nije bio umirovljeni veliki svećenik, nego regularni svećenik kao i Kajfa. Običaj je to još od Davida. I on je imao dva velika svećenika. Onoga kojega je naslijedio, Abijatara, od Šaula, i onoga kojega je sam sebi izabrao, Cadoka. To je bio običaj da svaki vladar sebi izabire velikoga svećenika s kojim će biti u sprezi, s kojim će biti u suglasju. Time već postojećem velikom svećeniku ne prestaje mandat, nego mu se samo smanjuju ovlasti. Od Kajfe je Isus odveden Pilatu, pa Herodu, pa ponovno Pilatu. U međuvremenu je izbičevan. Tako cijelu noć nije spavao, niti je objutro što jeo, niti je što pio. Umoran, iscrpljen, žedan, gladan, izbičevan, izranjen, osuđen je na smrt oko podneva. Ubrzo je i razapet i već 3 sata visi na križu. I kada je umro, tada sve je počelo. Čekalo se 3. jutro. Čekalo se svitanje. Osjetilo se u srcima da se sprema neobičan i veličanstven čin. A sve to što se dogodilo čitat ćemo i meditirati u zoru Uskrsa i na dan Vazma.